Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Sindikati su prihvatili ponudu vlade. Nakon provedenih referenduma među članstvom, sindikati prihvatili ponudu vlade za povećanjem osnovice plaća, kao i druge uvjete pregovora u kojima je sudjelovao i sam premijer. Gost Dnevnika je sindikalac Željko Stipić iz Preporoda koji je odbio vladinu ponudu. Evo što još izdvajamo. U stampedu na proslavi Noći vještica u Seulu poginule najmanje 153 osobe, proglašen dan žalosti. Tragedija u BiH, ubio se mladić kojeg su neovlašteno snimali za razgovor za posao na benzinskoj crpki pa snimku pustili na društvene mreže. Ismijavanje nije podnio. Nakon nedavnih poplava velika suša pogodila Vrgorački kraj, nema dovoljno pitke vode, redukcije su svakodnevice. Utakmice Lokomotive i Hajduka, tuča Bad Blue Boysa i Torcida u Zagrebu, neki ležali na cesti, policija uhitila dio huligana. Vlada i sindikati potpisat će sutra dodatak temeljnom kolektivnom ugovoru za javne službe, odnosno kolektivnom ugovoru za državne službe, kojim se regulira povećanje osnovice plaća i drugih materijalnih prava u ovoj idućoj godini. Do potpisivanja dodatka dolazi nakon što se sindikalno članstvo, 9 od 11 sindikata koji su sudjelovali u pregovorima, izjasnilo za prihvaćanje vladine ponude. Elvir Mišanović. Bilo je gusto, no referendum je prošao. Članovi javnih sindikata prihvatili su ponudu vlade, ipak nisu zadovoljni. Ovo nije kraj naše borbe. Ovo je tek u stvari zamašnjak koji pokazuje nezadovoljstvo kojim ćemo mi iskoristiti u borbi za vlastitim ciljevima, to je pregovori kroz kranski kolektivni ugovor u koji ćemo dati sve osobe iskoristiti tu štrajkašku sposobnost. Do zadnjeg trenutka čekala se odluka Hrvatskog učiteljskog sindikata s velikim brojem članova. Malo je falilo da ponudu ne prihvate. Referendumu je pristupio 17.991 član. Konačnu ponudu vlade nije prihvatilo 8.800 članova, što čini 48,91% članova koji su pristupili referendumu. Konačnu ponudu vlade su prihvatila 9.133 člana, što čini 50,77% članova koji su pristupili referendumu. Bolje išta nego ništa, kažu, moramo misliti na one s minimalnim plaćama. I što se onda događa? Vi idete u prosvjede, recimo u 11. mjesecu. Vaši članovi već sada gube tih 6%. U 11. gube 6%. Dolazi Božić. Znači, stvara se jedna neizvjesnost kada će ta realizacija neke veće osnovice biti. Ali naša borba ne prestaje. Naša borba tek počinje. I jača i bolja nego ikada do sada. Drugi sindikati već su ranije prihvatili ponude i liječnici su za, ali napominju, ovo neće spriječiti odlazak naših liječnika iz zemlje. Mislim da ponuda ne osigurava, recimo, praćenje ove inflacije za koju svi znamo i koju svi osjetimo. Mi imamo već sada oko 1000 liječnika koje je otišlo, 850 koje ima dokumente za otić. No bolje vrabac u ruci nego golub na grani, složni su sindikati koji nisu htjeli odugovlačiti s daljnjim pregovorima. Jednostavno smo željeli našim članovima omogućiti već sada s plaćom za 10. mjesec dobe povećanje, a isto tako da i dobe i božićnicu i dar za dijete u povećanom iznosu. Da li je to dovoljno? Nije dovoljno sigurno. Da li smo zadovoljni? Nismo zadovoljni u potpunosti, naročito naši članovi koji imaju najniže koeficijente. Sindikati su izborili povećanje osnovice za 6% od listopada i još 2 od travnja s mogućnosti daljnih pregovora. S obzirom na veliku podijeljenost među članovima, ne treba sumnjati da će i ti pregovori biti teški. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Gost Dnevnika je predsjednik sindikata Preporod Željko Stipić. Dobro večer. Na putu ste iz Dubrovnika gdje ste jučer vladi poslali poruku da niste glupi, da znate računati i da ponudu ne prihvaćate. Sindikat Preporod, dakle članovi sindikata Preporod, njih gotovo 10.000 se izjašnjavali. To je bilo 2 dana i rezultati su takvi da je 65% njih odbilo vladinu ponudu. Znači, oni ne prepoznaju u toj vladinoj ponudi svoj interes i sindikat Preporod neće biti među onim sindikatima koji će sutra potpisati dodatak jedan temeljnom kolektivnom ugovoru.
Dobro, uz preporod, do sada je vladinu ponudu odbio sindikat, nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja, međutim drugi su sindikati ponudu prihvatili, što znači i stavke ćete dobiti svi. Pa tako je, da, u svakom slučaju vi da biste mogli imati odlučujući utjecaj na to da bude ili ne bude, dakle prihvaćen kolektivni ugovor, morate imati 50% članstva, što ova dva sindikata nemaju, jer mi zajedno imamo nekih negdje 16-17 tisuća članova, a trebalo bi 34 tisuće otprilike da to bude polovica. Naime, nakon što su danas dva školska sindikata prihvatila dodatak, sad je jasno da su se stekli uvjeti da taj dodatak bude i pravovaljan. Da, dobro, ali jučer ste poslali dosta oštre poruke iz Dubrovnika, najavili ste čak i prosvjede, ukoliko dakle ugovor ne bude potpisan, hoćete li sada prosvjedovati obzirom, kažem, da ste najavili prosvjed? Pa vidite, mi jučer nismo znali za rezultate ova dva sindikata, vidite da je taj rezultat bio tijesan i kao što je otišao na jednu stranu, moglo je otići na drugu stranu. Sigurno školski sindikati jesu sindikati koji su u stanju napraviti prosvjed, ali zajednički napraviti prosvjed. Mislim da tu nema prostora za nekakve solo dionice i to ostalo mi ne znam imali mi sad pokušim da. Nama slijede kao sindikatu pregovori sad za granske kolektivne ugovore i mislim da ćemo morati pričekat da vidimo kakva će tamo biti ponuda i onda ako bude zatim potrebe i za provođenjem industrijskih akcija. Dobro, dakle, borbu nastavljate, ako sam vas dobro shvatila, tek kada budu pregovori o granskim kolektivnim ugovorima, kada ih očekujete? Pa očekujem već, da, oni su već trebali krenuti, ali se čekalo da završe ovi pregovori. Dakle, to već kasni i ja očekujem, dakle, ovaj najkasniji idući tjedan da će to također krenuti. Dobro, moramo napomenuti kako se u ove pregovore uključio i osobno premijer, što pokazuje da je to vjerojatno najviše što se moglo trenutno iz proračuna dati u ovom trenutku javnim i državnim službama. Mislite li drugačije? Pa vidite, dakle, tu moramo razlikovati dvije stvari. Što se tiče ove godine, ono što je vlada ponudila, to je na razini naših očekivanja. Uostalom, ja bih podsjetio da smo još tamo u travnju mi zahtijevali 4 plus 2 plus 2, znači travanj, srpanj i listopad. Kolovate, što je sad vlada dala 4, dakle 4 plus 6, to vam se razlikuje nekih stotinja kuna, znači 3200-3100 kuna ovoj godini. Međutim, problem je iduća godina. Iduća godina kad se najavljuje inflacija od 6%, barem tako ministar financija u ovom trenutku najavljuje, a onda mi imamo samo tu povišnicu osnovice od 2% i to od 1. travnja. Znači, mi već sada na neki način pristajemo na činjenicu da cijena rada, kupovna moć naših članova bude u idućoj godini smanjena. I tu smo mi razočarani. Mislim da su dvije stvari bile presudne kada je u pitanju ovo odlučivanje. Što vlada nije dala poštenu ponudu za iduću godinu i drugo, to je premijer stvar predstavio kao gotovu. A vidimo da to baš nije tako, jer ta ponuda nije bila ni približno tako izdašna da bi se moglo unaprijed reći mi smo se dogovorili. Mnogi su naši članovi poslali poruku premijeru evo i na ovaj način. Ne, mi se nismo dogovorili, jer vaša ponuda ne odgovara našim zahtjevima, jer mi smatramo i mi smo sigurno u pravu da zaslužujemo više. Dobro, što kažete onda na one koji su rekli da evo se slažu sa premijerovom ponudom ili su išli logikom bolje išta nego ništa? Pa, dakle, ja ne bih dakle ocjenjivao postupke svojih sindikalnih kolega, nadam se da ni oni neće suprotno raditi. Smatram da je svaki sindikat tu potpuno autonoman. Neki sindikati donose odluke na pijelima, neki donose nakon izjašnjavanja, jedno i drugo je posve legitimno. Mi iz sindikata Preporod, mi smo prvi prije 10 godina pokrenuli izjašnjavanje članstva u svakoj ovakvoj ili sličnoj prigodi. Zadovoljni smo što sad nismo bili sami koji se izjašnjavaju, bilo je tu još 3 sindikata gdje se provelo i osobno izjašnjavanje. Volju članova treba poštivati i tu nema, oko toga nema
razgovora. Zato mi razumijemo njih, ali bismo isto tako voljeli da oni razumiju nas. Možda će za dva mjesec, dva, tri ili ne znam, možda će situacija biti malo drugačija, možda će nas biti više, možda čak i dovoljno, koji će vladi poslati vrlo jasnu poruku da u svakoj situaciji kada nije ponuda vlade ne zadovoljava interese onih koje mi predstavljamo. Gospodine Stipić, hvala vam puno. Nastavljate put za Zagreb s obzirom na sutrašnje potpisivanje. Pretpostavljam, hvala što ste pronašli vremena za Dnevnik N1. Molim. Južnokorejski predsjednik proglasio je nacionalnu žalost nakon što je u stampedu za noć vještica poginule 153 osobe u prepunoj zoni noćnog života glavnog grada Seula. Gomila koja je slavila u popularnoj četvrti pohrlila je u jednu uličicu, rekli su službenici za hitne slučajeve, dodajući da bi broj žrtava još mogao rasti. Dodatnih 76 osoba ozlijeđeno je u tučnjavi, rekao je šef vatrogasne postaje na mjestu nesreće. Snimke na društvenim mrežama pokazuju stotine ljudi naguranih u uskoj kosoj uličici, zgnječenih i nepokretnih, dok ih djelatnici hitne pomoći i policija pokušavaju izvući. Ide vidu korona ga da gađu. Masku opsi javesedo haltonga su iku. Ide korona sedelago bliju jelmen saranderi. Ide kjou 처음 맞는 축제가 이제 할로윈이 되는 상황인데 거기서 정말 여기 이태원이라는 지역에서 제가 오래 살았지만 이 코로나 때문에 이태원이 장사하는 사람들이 너무 또 고생도 많이 했는데 그날만 바라고 장사하는 사람들도 많았을 거고 그렇다고 해서 뭐 정부에서 뭐 들어가는 사람들 업소에 들어가는 사람들을 뭐 몇 명 제한을 둘 수도 없는 거였고. Stotine ljudi palo je u rijeku u državi Gujarat na zapadu Indije nakon što se srušio viseći most, pri čemu je najmanje 30 ljudi poginulo, kazali su dužnosnici, a prenosi Reuters. Najmanje 400 ljudi bilo je na mostu kada se srušio. Pali su u rijeku Maču u gradu Morobiju, navodi lokalna televizija. Ta je televizija objavila snimke na kojima se vidi kako se ljudi drže za dijelove srušenog mosta dok čekaju pomoć timova za spašavanje. Idemo u susjedstvo. Stravičan primjer posljedica zlostavljanja na internetu potresa susjednu Bosnu i Hercegovinu. Policija je uhitila radnika benzinske postaje koji je neovlašteno objavio video razgovor za posao na kojem je prikazan 22-godišnji mladić iz Laktaša. Trišić je na društvenim mrežama TikToku i YouTubeu objavio izdrugujući video koji je nesretnog mladića izvrgnuo poruzi i sramoćanju. Ubrzo nakon toga dogodila se tragedija. Mladić si je oduzeo život. Radnik je otpušten s posla, kaže vlasnik te benzinske postaje. Za sad motiv samoubojstva, osim ovog što se nagađa, nije poznat. Odlukom vlade Kosova koja predviđa postepenu preregistraciju srpskih tablica na Kosovu je malo ko zadovoljan. Kritike na račun Albina Kurtija stižu iz Beograda, Europske unije, Srpske liste, pa čak i od oporbenih stranaka u Prištini. Ako je teško postići kompromis oko tablica koje se smatraju tehničkim pitanjem, upitno je kako će Beograd i Priština do nekog krupnijeg dogovora. Idemo sada uživo zbog toga do Beograda gdje je Sanja Sovrlić, novinarka N1 televizije. Sanja, Ursula von der Leyen posjetila je Srbiju i ponovila da je normalizacija odnosa s Kosovom jedan od glavnih uvjeta za nastavak pregovora oko ulaska Srbije u Uniju. Kako je sve to primilo vodstvo Srbije i što će biti s ovom pričom oko Kosova i oko tablice? Zapravo to je uobičajena poruka koju možemo da čujemo iz Brisela, ali negde uobičajen odgovor stiže i iz Beograda, gde srpski predsjednik kaže da je Srbija uvek otvorena za dijalog i konstruktivna. A kakva je budućnost tog dijaloga? Pitanje je s obzirom na to da su još uvek na čvrstim pozicijama Beograd i Prištine kada je u pitanju reč, kada je reč o tablicama. Naime, najnovija odluka vlade Kosova podrazumeva
registraciju vozila koje Srbija izdaje za svoje građane na Kosovu u tri faze. Prva faza je sada do 21. novembra, do kada je predviđeno da do kada će građani iz severa Kosova biti samo upozoravani da više ne mogu da voze te tablice. Nakon 21. novembra do 21. januara će biti izricana kazna u visini od 150 evra, dok bi od 21. januara do 21. aprila bile izdavane probne tablice za ta vozila i sa ciljem da se do kraja uklone iz saobraćaja tablice koje Srbija izdaje za svoje građane na Kosovu. Različite su reakcije. Evropska unija kaže da Kosovo ima pravo na ovakvu meru, ali da nije ispoštovan rok prema Briselskom sporazumu iz 2016. godine, prema kojem taj rok za uklanjanje ovih KM tablica bi trebalo da bude 12 meseci. Na račun kosovskog premijera Aljbina Kurtija kritike stižu iz opozicionih partija, koje smatraju da je on na neki način nije uslišio zahteve koje su stizali sa zapada, a opet sa druge strane neku vrstu ustupka napravio. Sa druge strane, Beograd stoji čvrsto na svojoj poziciji da neće prihvatiti te RKS tablice, dok Srpska lista, dakle stranka kosovskih Srba na Kosovu, kaže da će sa prvom izrečenom kaznom uslediti otpor naroda. Tako da je zaista pitanje, ukoliko po ovoj temi, dakle tablicama, ne može da bude postignut dogovor koji je kompromisno rešenje i za Beograd i za Prištinu, ali i za lokalno stanovništvo, upitna je i sudbina francusko-nemačkog predloga za neki krupniji dogovor, a o kojem su se zvaničnici i Beograda i Prištine izjašnjavali, gde srpski predsednik kaže da je Srbiji ostalo malo prostora i da se on meri mikron, da je po pitanju tog predloga u teškoj poziciji, dok sa druge strane šef kosovskog pregovaračkog tima kaže da taj francusko-nemački predlog, s obzirom na to da ne uključuje priznanje Kosova od strane Srbije, više ide na ruku Srbiji nego Kosovu, tako da je ponovo budućnost dijaloga Beograda i Prištine vrlo neizvesna. Hvala ti puno, Sanja, na ovim informacijama. Vidjet ćemo hoće li i do kada biti neizvjesna ili će strpljenje Europske unije popustiti ili će ipak službeni Beograd popustiti. Vidjet ćemo sve. Hvala ti još jednom. Ostanite s nama. U nastavku Dnevnika donosimo i ovu priču oči blagdana svih svetih. Cvijeće poskupjelo i više od 20%, mnogi taj dan ne žele štedjeti. Cvjećari kažu, morali smo dići cijene, poskupio je repromaterijal. Suša koja traje već neko vrijeme pogodila je vrgoračko područje. Razina vode s izvora pitke vode smanjila se za skoro 7 metara. U gradu je situacija pod kontrolom, no 10 udaljenijih naselja je u problemima. Svaki drugi dan imaju vodoopskrbu od 4 do 6 sati, moraju paziti na što i koliko troše vodu, a sada ovise o vatrogascima i cisternama. I tako već 13 dana. Vesela Šegvić. Za vrgoračke jagode nema straha. Suša nije poremetila planove poljoprivrednicima, ali jesu sankcije Rusiji, pa je Mate morao prepoloviti proizvodnju. Imali smo 40.000 jagoda, sad smo spustili na 20. Jednostavno ne idemo u velik rizik jer ko zna šta nas čeka. Pogotovo kada je voda u pitanju. Nisu zabrinuti za njen dotok u polja jer su vodom doslovno okruženi. Ali jesu dotokom one pitke u vlastite domove. Zbog suše nivo vode na izvorištu banje spustio se za skoro 7 metara. Došlo je do drastičnog pada dotoka vode podzemnim tokovima na izvorište banja, što onemogućuje kontinuirano zahvaćanje vode u periodima dužim od 30 minuta. Još jednom apeliramo na sve korisnike koji se opskrbljuju sa izvorišta banja da racionaliziraju potrošnju vode i da istu koriste samo za osobne potrebe. U Stilji pokraj Vrgorca stari mještani kažu nam da ne pamte ovakvu sušu. Da nema bunara, ne znamo što bi. Pa se koriste iz nje. Kad mi pukne hidrofor, muči se kao zaiđaj kante, ako ima života i u školjku. Eto, to na drugo nema šta neće. Ali bilo i prije po dva dana, po ono, pa bi se ljudi pripremili i tu. A ovo je baš dugo. Usporedi sa ovim sad. Usporedi sa ovim i još ne zna kada će. Još se ne zna kada će. Jeste zabrinuti? A pa zabrinut je svak.
ko manje, ko više, ali je zabrinut svak. Zabrinuti su zadovoljni i zahvalni na pomoći i vodi koja im se donosi. Ipak smatraju da je vodovod loš. Ko ima one stare četrne, sarneče, kako ih zovu, ne zna. On se pomalo komoda. Ovo koje je sa vodovoda, digo se nema što. Se svijeti su, mrtvi dan, ne more da su bar stavili nazid tonu cisternu 1000 litara da mogu ljudi zaliti cviće. Iz grada poručuju da imaju idejno rješenje spajanja cjevovoda Banja i Butina s kojim će krenuti u prvom mjesecu. Da neka okvirna vrijednost tih radova bi bila oko 6 miliona kuna i evo ja se nadam da ćemo uskoro uspjeti riješiti taj problem koji je kulminirao prije 2 godine kad se je dogodila slična situacija, ali je trajala puno manje, znači nekih 4-5 dana i apsurd u svemu tome je bio što smo nakon 2 mjeseca, nakon suše, nakon 2 mjeseca smo imali velike poplave u Kokorićima. Nadamo se da se sad neće dogoditi ništa ni blizu toga slično. Do tada jedino što ih sve skupa može spasiti jest nebo i duži kišni period. Vesela Šegvić, N1 Vrgorac. Uobičajeno za blagdan svih svetih i dušni dan posjećujemo posljednja počivališta naših dragih, pritom noseći cvijeće. Mnogi su ovih dana, unatoč dobro poznatom, sve je poskupilo, iznenadile cijene cvijeća. U odnosu na prošlu godinu ono je skuplje i do 20%. Mirica i Stjepan Čigir prije 30 godina otvorili su OPG. Uzgajaju cvijeće, a sadnice nabavljaju iz Italije. Iako je Stjepan umirovljenik, za cvijeće koje ovih dana prodaje, uoči blagdana svih svetih, brine se od lipnja. No ove godine cvjetna raskoš i šarenilo na zagrebačkom Mirogoju skupo ga je koštala. Voda je poskupila, suša je bila velika, onda znatno veća potrošnja vode. I puno smo šta morali platiti. 11.000 kuna došlo. Uzgoj krizanteme, tradicionalnog cvijeta koje ukrašava grobove naših najmilijih, ovih dana skuplje nego lani. Zbog inflacije i ovogodišnji odlazak na groblje građane će koštati više nego ikad. Cijene cvjetnih aranžmana kreću se od 75 do 150 kuna, dok se za raskošni aranžman mora izdvojiti čak i do 500 kuna. Pa izvojit ćemo onoliko koliko budemo mogli, a da opet nešto nađemo što nam odgovara. Tako da ova godina je teška, teža je nego prošla, cijene su otišle gore i to je to. Mučimo se svi. Kaj je tu je, možda ćemo potražiti nešto jeftinije, a da bude prigodno. Koliko vi imate grobova za obići, koliko je nekakva cijena koju možete si izdvojiti? Pa mogu izdvojiti maksimum 300 kuna. A čujte sad, koliko košta, košta sad, to je, ne možeš si birati. Tako da, čuvamo novce za te dane. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore, u Hrvatskoj ima oko 2000 proizvođača cvijeća. Uz tu djelatnost i druga poljoprivredna djelatnost je na udaru, upravo zbog cijena energenata, repromaterijala i transporta. To je rad po cijele dane, to je jednostavno rad u nekakvim uvjetima koji baš nisu idealni, jer ste vi stalno u hladnom, u mokrom, u vlažnom, u smeću, da ne kažem, jer najbolje kad kažu ljudi radite jako najljepši posao na svijetu, jest, najljepše je ono što nosite doma negdje. Ali do toga treba doći. Koliko god poskupjelo cvijeće, neki građani su mišljenja da bi za svoje najmilije dali i posljednju kunu. To je jedan poseban dan i to su posebni grobovi koje obilazimo i tu onda to nije neka prevelika cifra. Naravno, može se uvijek malo pogledati šta je jeftinije ako već o tome gledamo, ali ne znam, ovak na nekakvoj duhovnoj razini nije to sad baš toliko bitno, jer sam potrošio 200, 300 ili 400 kuna za taj jedan dan po meni. Ljudi vole otići te dane na groblje, ljudi će dati određeni novac, ali ja bih zaista preporučio svim našim kupcima da se ne trebaju ustručavati. Mi ćemo jednako tako lijepo napraviti bez obzira za koji iznos oni to mogli izdvojiti. Ne trebaju gledati jer nešto skupo ili nešto jeftino, jer on to može ili ne. Dakle, mi ćemo napraviti ono što je vama moguće da možete podmiriti i da vas ne previše ne opterećuje. Obitelj Jurić Horvatović krizanteme lončanice prošle godine prodavala za 20 i 40 kuna, dok su ove godine cijene, kažu, morali povećati na 25 i 50 kuna po lončanici. Svake godine je sve teže, manje je cvjećara. Mislim, neki manji gradovi imaju više prodavača cvijeća nego evo, jedan Mirogoj Zagreb.
cvijeće nije kruh, nažalost za nas, ali što je ko neko želi zasaditi cvijeće, taj će uvijek zasaditi cvijeće. Taj će uvijek kupiti. Uzgajivači se nadaju kako će ipak uspjeti prodati svo cvijeće za nadolazeći blagdan. A što ih čeka do godine u veljači, kad će krenuti s nabavom sjemena i zemlje za cvijeće za sljedeću sezonu, kažu, ne žele ni pomisliti. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Danas u 15 sati nogometaši Lokomotive i Hajduka igrali su utakmicu 15. kola Supersport HNL-a u Krančevićevoj. Nažalost, ponovno je bilo problema prije utakmice. Bad Blue Boysi, navijači Dinama, navodno su napali Torcidu u središtu Zagreba, a na društvenim mrežama pojavio se kratak video u kojemu se tek može vidjeti poveća skupina navijača u crnom s palicama i letvama. Korištene su palice i baklje. Međutim, po dolasku interventne policije osobe su se razbježale. Glasili su se iz policije, policijski službenici utvrdili su identitet 5 osoba za koje je potvrđeno da su pripadnici domaće navijačke skupine, dok je jedna osoba dovedena u službene prostorije radi utvrđivanja identiteta. Na mjestu događaja policijski su službenici pronašli više drvenih palica koje će biti kriminalistički tehnički obrađene. Kroz ovakvo postupanje policije spriječen je mogući planirani sukob u kojemu su svi oni trebali sudjelovati, a inače očevid još uvijek traje. Pogledajmo vremensku prognozu Bojana Lipovščaka. Anticiklona nad Europom je slabo pokretna. Blokiraju ciklona nad Sibirom i ciklona nad Zapadnim Atlantikom. Frontalna zona se proteže od Skandinavije do Portugala i u visinskoj jugozapadnoj struji sporo se premješta preko zapadne Europe. Ispred hladne fronte struji topao saharski zrak nad zapadnu Europu. Pod utjecajem anticiklone vrijeme je stabilno, u unutrašnjosti pravo jesenje s gustom maglom iz koje mjestimice pada rosulja. Na Jadranu i u planinama je pravo bablje ljeto sa obiljem sunca i razmjerno toplo. Sutra ujutro će se u dolinama unutrašnjosti magla zadržati veći dio prije podneva. U planinskim krajevima i na Jadranu vedro. Nakon dizanja magle bit će niske, razlomljene na oblake, uz kraća sunčana razdoblja. I dalje toplije od prosjeka za ovo doba godine. Tako da će jutarnje temperature biti oko 12, a na Jadranu od 15 do 19. Ipak, u planinskim dolinama bez magle moguć je jutarnji mraz. Poslije podne, na Jadranu, uz sunce i slab maestral, temperature zraka od 21 do 25, a u zaobalju i do 27. More je toplo i temperatura mora između 19 i 21 stupanj. U unutrašnjosti nakon dizanja magle temperature oko 20, a u mjestima sa dugotrajnom maglom oko 13. U utorak i srijedu nastavak stabilnog vremena. U unutrašnjosti magla s rosuljom. Nakon dizanja magle djelomice sunčano. Jutarnje temperature u unutrašnjosti oko 8, u krajevima bez magle u Lici moguće i mraz. Najviša dnevna temperatura od 16 do 21, u krajevima s maglom oko 13. Promjenu vremena sa zapada prognoziramo u drugoj polovici tjedna i to će se naoblačiti sa zapada, zahladit će i zapuhat će sjevernjak. Obilne oborine očekujemo u sjeverozapadnim krajevima unutrašnjosti, u Lici i Gorskom kotaru. U drugoj polovini tjedna prognoziramo pad temperature za oko 10 stupnjeva. Na Jadranu sunčano i razmjerno toplo, jutarnja temperatura zraka od 14 do 18, a najviša dnevna oko 25. Promjenu vremena sredinom i krajem tjedna obilježit će nevere i jaka mjestimice i olujna bura. Uz promjenu vremena na Kvarneru, obilnije oborine, a na srednjem i južnom Jadranu kiša će biti slabijeg intenziteta. Ukratko, sutra i za praznik svih svetih u unutrašnjosti magla, a na Jadranu sunčanu i dalje razmjerno toplo.
I za kraj malo nama, naime N1 televizija danas slavi rođendan. 8 godina od kada se prvi put u eteru čulo dobar dan, ovo je N1 i tako smo s vama 8 godina bez kompromisa. Uvijek za vas na mjestu događaja. Uživo širom svijeta iz minuta u minutu otkrivamo, analiziramo sve što se događa. Detalji iza glavnih vijesti dana tiču se i vas i nas. Uživo pokrivamo sve kutove priče. Uvijek za vas. Dobar dan, dobrodošli. Na mjestu događaja. Idemo sada uživo u New York. Koliko vidim, već su krenuli. Uživo širom svijeta. Bili smo na toj lokaciji. Odlazimo sada uživo do Berlina. Uživo smo u Vatikanu. Iz minute u minutu. Otkrivamo. Analiziramo. Dobro jutro, tiho. Sve što se događa. Detalji iza glavnih vijesti dana tiču se i vas i nas. Uživo pokrivamo sve kuteve priče. 8 godina bez kompromisa. N1. Zato budite i dalje uz nas i hvala vam što ste nas prihvatili i ostali vjerni gledatelji unatoč svemu što smo prolazili, ali i čitali naš portal i naše društvene mreže. Dnevnik je gotov. Želim vam ugodan nastavak večeri i do sutra. Doviđenja.